pozdrav svima ljudi, dobro došli u moju prvu epizodu Eurotrack Simulatora 2, znači sada pravimo da igramo malo Eurotrack Simulator. Naziv ili ime će biti Balkan Gamers. Slika je neka odavno i svi nadam su sviđani. Čekaj, gdje je ova tikica. Sve će vam, ovo je tvrtka neka podijem oko postavke. Nostirke gdje radimo za pare i napred. Prošli sam gdje nadam onda. Znači, malo prije sam prvi put sam snimio čekaj, sad budem snimio. Znači, malo prije sam napravio prvi put. Samo završi, ajde. Malo prije sam napravio, znači, ja kada sam napravio prvi put izbrisao sam ga. Ne, namjerno izbrisao. Prvi put kad sam napravio svjetla, Facebook ja sam krenuo i došao do i trebamo nići, ja sam pugnuo auto pa kamion pa ništa od toga. Uvijek ću bazirati po 2 epizode, ne, po jednom uložiti kako već neki dođe isto toga, pa ću nekad kupiti film, svoje film, pa tako to, pa sve. Sada ću mislim da ću opet snimiti nešto, to će biti možda kanter ili nešto. Ja samo snimam Minecraft ili tako to, neke 2-3 igrice i to je to. Ovdje snimam mnogo igrice koje na internet ovako da nisu skidane. Mi to možda isto, ali za sada danas ću zapet sveti kantar, 2 klipa. Bacimo opet, a sutra baciti još jedan klip. Ne znam šta će sutra biti, ali eto. Znači ljudi, znači enter, idemo ovdje. Lijeko pravno ispoređeno izvijen uvijen, izvijen početnik, dobro nastavi. Znači ljudi, to za sada noći izbacit ću uvijek po jedan. Danas sam htio 2 rekao, evo snimit ću ovdje jednu da podvučem, pa ću da opet, pa ću nasjeti kanter i nešto. Ovo je naš sjedište. Samo enter i evo, znači to je kao naš imam koji smo odredili i ljudi, pause!